Petak popodne, stiže poruka s pozivom na fotkanje. Dogovaramo se za lokaciju na jezeru u Kušancu, no prije toga treba se provjeriti vremenska prognoza. To radim najčešće na stranicama slovenskog državnog hidrometeorološkog zavoda, jer njihov model je prilično točan, pogotovo što se naoblake tiče za naše područje. Slika izgleda dobro, niski oblaci, ne pregusti, za vrijeme izlaska sunca, super. Sljedeće samo treba još u aplikaciji Fotoefemeris provjeriti točno vrijeme izlaska sunca i smjer u kojem će izaći, tako da se možemo točno dogovoriti za mikrolokaciju na jezeru. Ali mislim da će to biti upravo tu na ovome dijelu gdje je ova obala zaobljena. Dakle, u fotoefemerisu možete za bilo koji dan u godini, bilo koje godine, vidjeti točno vrijeme izlaska i zalaska sunca, smjer iz kojeg sunce izlazi i mjesec, te u smjer u kojem će zaći. 4 sata ujutro ispremam se na fotografiranje izlaska sunca na Akumulacijsko jezero Kušancu. Prošlo je 4:30. Polako krećem prema jezeru u Kušancu. Evo, tu je moj pajdo za fotkanje. Dobro jutro! Hello. Idemo? Ajde, može. Počela rudjeti.
Sad ćemo mi za naše nevjerne Tome pokazati zašto je važno doći sat vremena prije izlaska sunca na lokaciju. Dok me neko pita kako ti se da tak rano zdići, onda vidiš radi čega. Tu je najbolja lokacija Međimurja. Kaj? Tu je najbolja lokacija Međimurja. Pa tu je najlakše pristupačna. Ali ovoga... Utvoreno je sve. Je. Pa dobro, sad nam je malo, inače, poslije trećeg mjeseca je tu malo već problem, jer sunce zalazi tak preko one strane. Ne? Izlazi tam. Tam izlazi, da. A zato je zima tu super, zima jer onda... Zima ide ovak, ne? Jer zima ide ovak i još dole južnije. I onda imaš jako lepe kadrove sa ovim, sa obalom i sa svim. Znači sad pucamo direktno u vodu i sve kaj vidiš preki je... Ona tam obala, ne? Crna traka. I sad kad gledaš, onda nemaš bog zna kaj deti za prvi plan, imaš sam refleksiju i nike. Ali se zato nadamo da budu ovi oblaci koji polako jašu u zoru, da će fino nam se namjestiti ispred sunca za nekakvih 45 minuta, 50, kad bi trebalo biti izlazak. Evo, viš, tu ti je lijepa kompozicija. Iako... Je. Viš, iako ne volim baš umjetne ove gluposti. Ali se na fotki ne skuži da je umjetno. Je. Mislim sad, da je plastika. I sad, gledaj, imaš fino, viš, dok se spustiš dole, moraš fino sa šircom uhvatiti refleksiju, stupiće i naravno moralo bi malo bliže dojiti i tak. Na nešto poput toga. Pora. Pa bude se nekaj navukla. Tam još ide, znači do gine. Da. Evo, tu ti je ovaj drugi. Mol. Tu sam ja. Kaj, dobar. Dobar, da. Kakav je majka. Čovječe, gleda. Cijela mrcina. I uopće se ne boji, kaj je najbolji. Ne. On lagano si tu. U jezeru bu si napravil branu. Nema onih čamčića. Čamčići? Čamčići su ti tam dalje. Ali gle ovo recimo, o. Je, ovo mi je super. Ovo? To? Imaš cvijeće. I to lepo belo kaj se istakne na tamnoj pozadini. Je. Fino. I gore kadar. I to već sad moraš snimiti. Malo bi ti smetal onaj... Ovo kaj čujete, to je Lufthansa. To su labudovi. E sad, znači... Malo bude ti jedino problem... Ako deneš ovak dole v kut, kako bi dobro zgledalo za liniju koja bi uvodila v kadar, onda ovaj tu grm malo smeta. E grma bomo konirao. Znači drugi put moramo zeti motorku sa sobom. Grma bomo konirao. Okej. Okay. Idem ja tu bijet. Kao što sam već pokazao, u prednjem planu imamo ovo lijepo cvijeće koje se ističe na tamnoj pozadini. I evo, sad su oblaci već došli fino iznad mola i pokušat ću stvoriti kadar. Malo me smeta ovaj tu grm. Pokušat ću ga što više izbjeći u kadru, ali ako bude potrebno, malo ćemo se poslužiti čarima i mogućnostima Photoshopa. U ovakvim kadrovima bitno je da dođete što bliže i što niže. Odnosno ne prenisko. Samo da se fino uklopi sve u kadar. Malo namaknuti.
Ponekad je pomak od par centimetara sasvim dovoljan da isključite neželjene stvari iz kadra. Evo, sad fino imamo u prednjem planu cvijeće, pokazat ćemo. Na videu kako to izgleda. To je sad naš kadar. Vidite u donjem desnom kutu cvijeće. Linija mola koje vodi prema sredini kadra, prema oblacima i oblaci na kraju. Već sam stavio polarizator i sad ću dodati još gradacijski filter kako bi zatamnio dio neba. Znači, ovakve kadrove poželjno je gledanjem na histogram, znači ovaj tu graf, to je ono što smo, ako ste gledali video o početku rada u Lightroomu, taj graf sam spomenuo i rekao da je dosta važan. Znači, treba ekspoziciju natjerati tako da dođe skroz u desno. Kako bi fotografija bila dovoljno svjetla, da sadrži jako puno informacija o svjetlu unutar kadra, ali da ne bude preeksponirana. Kasnije ćemo ju u obradi malo potamniti. I sad ako pogledamo snimljenu fotografiju, vidimo da ništa nije pregoreno. Ona možda izgleda malo presvjetla, ali je sasvim solidna. Eto, to bi bio prvi kadar. Tako. Možemo probati spustiti se još niže. To bi bila druga opcija. Za ovaj kadar. I sad zavidimo situaciju. Znači, da, ali treba sad pomaknuti malo u desno. Odnosno u lijevo. Cijel kadar. Ravnamo liniju horizonta. To je to, malo smanjimo ekspoziciju. Sad, znači, ako uključim focus peaking na ovoj staroj šestici, a on je tu zbog toga jer je instaliran Magic Lantern na nju, onda možete vidjeti da je ovo sve crveno iscrtkani rubovi, to je sve u fotografiji oštro. Počelo je, jako brzo se svjetlo pojačava, vidite u sredini ekrana da mi je sad već malo preeksponirano, pa ću podesiti ekspoziciju da bi to izbjegao. Znači, govorili smo o focus peakingu. Znači, polje dubinske oštrine u ovoj fotografiji je, to nam ovdje lijepo piše, od 54 centimetra do beskonačno. Ja inače ne volim baš raditi focus stacking, jer mi se iskreno i ne da baš, zato volim fotografirati na hiperfokalnu daljinu. Znači, hiperfokalna daljina vam je ona udaljenost na koju kad fokusirate, sve od željene udaljenosti od objektiva do praktički beskonačnog vam je prihvatljivo oštro. Termin prihvatljivo oštro se može razlikovati od čovjeka do čovjeka, međutim, ja sam dosta
tolerantan što se toga tiče. Znači, ovo je bio prvi kadar. Vidite da treba dosta vremena da bi se kadar razradio ovoga kako spada. I potrebno si uzeti vremena. Vidjeli ste da sam došao gotovo sat vremena prije izlaska sunca i stvari se dešavaju cijelo to vrijeme. Znači, imamo samo malo da imamo ovoga boje od ranog jutra puno vremena prije nego sunce izađe. Sunce kad izađe, onda je već sa tim spektaklom boja praktički već gotovo. Osim ako nemate sreću da imate puno oblaka, pa sunce proviri baš kroz neke rupe među tim oblacima. Dobro, ja ću sad krenuti tamo prema onim čamcima. Vjerojatno će se naći još pokoji kadar prije izlaska sunca. A na ovo tu mjesto bi se volio vratiti baš u trenutku kad sunce bude izlazilo, čisto da vidim da se da još nešto pametno složiti sa ovim cvijećem i ovim daskama na molu. Evo nas kod ovih čamaca koje sam malo prije pokazao. Znači, ko je gledao moje fotke na Facebooku, Instagramu ili na web stranici, vjerojatno primijeti ovaj čamčić. Nije baš neka ljepota. Više volim kad su drveni, ali ovaj je baš onak, ima, ajmo reći, privlačnu zelenu boju. Pa se može lijepo uklopiti i lijepo kontrira s crvenim bojama izlaska sunca. Pa ćemo tu probati složiti isto nekakav kadar. Uvijek je potrebno malo obići i vidjeti kako će nam motiv glavni izgledati u kadru. Znači, najgore kaj možete napraviti u fotografiji pejzaža, a mislim i nekoj drugoj, je da vam linija vodilja direktno vodi u sredinu kadra. Znači, to je, na taj način ćete promatrača najbrže provesti kroz kadar i to nije baš uputno. Meni se sviđa, vidite kako se sad oblaci fino sa ovom refleksijom zatvaraju nekakvu elipsu. I ja bi sad htio, vjerojatno ću moći, znači, dobiti nešto ovako. Ali, naravno, na širokokutnom objektivu fotoaparata će to malo drugačije izgledati. Pa idemo postaviti opremu. Moj kadar sad izgleda ovako. Znači, imamo čamac u prednjem planu sa ovim lijepim šljunkom i vodi krmom prema suncu. Lijepo pokazuje, sunce je nisko nad obzorom i ovo je stvarno super kadar. Znači, prognoza se ostvarila, imamo krasne oblake na nebu i jako lijepi kadar, mirna voda, super refleksija. I imamo jednog gosta. Ti si, cico? Ne moraš se bojati. Mislim da mu nije baš, ne voli društvo. Sljedeća stvar koju ću isprobati je duga ekspozicija. Za to ću staviti misi
za tu priliku iskoristit ću ND1000 filter. To je filter koji smanjuje protok svjetla za 10 blendi. Znači, sad ću imati nekakvih 4-5 minuta ekspoziciju. Ali prvo moram, jer sam kupio malo premali filter, moram promijeniti, moram skinuti kompletnu ovu skalameriju i da bi montirao ovaj filter. E sad, kako je prerano meni za preračunavanje? Ovdje imamo, tabelu iz koje možemo vidjeti da ako nam je sadašnja ekspozicija iznosila 1/4 sekunde, da će sa ovim filtrom onda ona iznositi 4 minute plus polarizator plus gradacijski filter, znači ja ću komotno staviti na 5 minuta. Opet zahvaljujući Magic Lanternu, vragu nikak se ne sjetiti, moguće je isprogramirati da imate proizvoljno dugu ekspoziciju, što je super stvar. Znači, sad ćemo naštimati ovako, 1, 2, 3, 4, 5 minuta i stavit ćemo 5, 4, sunce izlazi, svjetlost će se pojačavati kroz te 4 minute, pa da vidimo. Znači, ovo je čisto na pamet. I kreni. Shutter do pola, počinje odbrojavanje i good luck. Super. Sad preostaje samo pričekati da fotoaparat odradi ekspoziciju. Situacija je prilično mirna, znači vrijeme je mirno, oblaci mirno putuju, ali za ovih 4 minute će se dovoljno pomaknuti da ostave lijepi trag na nebu. Sa ovim jutarnjim bojama to je moglo jako cool izgledati. E sad, vidjet ću da li će se osim ovoga ponuditi još koji kadar ovdje. Probao bi se vratiti tam na mol, pošto se oblaci lijepo rastežu nebom. Vidite, ovo super izgleda. Znači, na molu bi probao napraviti jednu širokokutnu dugu ekspoziciju, ali u horizontalnoj orijentaciji. Bog, Dario! Bog! Znači, dok čekate dugu ekspoziciju, a to ne znate kak je dugo 5 minuta dok ne pustite ekspoziciju da odradi svojih 5 minuta, dok čekate da ona odradi svoje, tražite, evo me sad fotkati, tražite kadrove, odnosno tražite motive koji su sad obasjani ovim lijepim izlazećim suncem za sljedeću ekspoziciju. Jer kao što je Dario malo prije primijetio, sunce će sad postati lagano prejako za fotografiranje prema njemu, pa možete naći motive, ili to mogu biti krupni kadrovi, mogu biti neki detalji koji će super izgledati na sa bočnim osvjetljenjem. Evo, moja duga ekspozicija je završila, malo je fotografija preeksponirana, pa ću sad skratiti vrijeme ekspozicije na 2 minute i vidjeti što će se dobiti. Znači, isti je kadar, pa ako bude potrebno, mogu kombinirati te dvije fotografije u obradi. Gotov sam sa dugim ekspozicijama na ovoj lokaciji i sad ću otići tam prema onome molu i probati ono što sam malo prije objasnio, znači horizontalni kadar, duga ekspozicija sa razvučenim oblacima po nebu. Pa, fingers crossed.
me na molu. Probat ću sad složiti znači onakav kadar koji sam prije objašnjavao. Da bi to učinio, moram se spustiti malo niže. Iako imam ND1000 filter koji blokira 10 blende svjetla, Magic Lantern omogućava očitanje signala sa senzora, odnosno simulira ekspoziciju, pa ipak mogu kadrirati i sa tim filterom na objektivu. Pa idemo malo podesiti kadar. Tako. Da bi vidjeli, da bi stekli predodžbu o tome koliko je to u biti malo svjetla, ovo je sad video snimka. Znači, ovo bi bio naš kadar, tako. Znači, centralna kompozicija, sunčeka u sredini, mol prilično, iako ne potpuno, pokazuje prema suncu. Prilazi mi jedan labud kojega vi ne vidite, a možda i vidite. I to je to. Idemo probati. 2 minute. Pa šta bude, bit će. Kao što vidite, sunce je već visoko iznad obzora. Vrijeme je da se maknemo s ove lokacije i odemo doma. To se cijeloj štori. Ne bih se zbuditi, onda ga zoveš, daj hodi. Fotografiranje sam završio i sad lagano doma malo odmoriti pa vidjeti koje su fotografije i u kojoj mjeri uspjele. Nekako imam osjećaj da je ona, sa prva sa molom i cvijećem u prednjem planu s onim lijepo obojanim oblacima, da je najbolje uspjela. No, vidjet ćemo i bit ćemo pametniji kad sjednem za računalo i pregledam fotografije.